Zbog propusta u pripremi prodaje gradskog zemljišta na Valsalinama, pulski gradonačelnik Filip Zoričić smijenio je Damira Prhata, pročelnika odjela za komunalni sustav i imovinu, te još dvoje službenika iz odjela. Svaka prodaja mora biti obrazložena, dobro pripremljena, procedura ispoštovana i sva dokumentacija dostupna svima, poručio je gradonačelnik Zoričić. Naime, prodaja zemljišta na Valsalinama nije prošla na gradskom vijeću, no oporbeni IDS-ov vijećnik Marin Lerotić je prošloga tjedna potegao to pitanje, ustvrdivši da je pročelnik Prhat vijećnike doveo u zabludu, rekavši im da županijsko procjeniteljsko povjerenstvo nije imalo primjedbi na procjenbeni elaborat koji je grad dao izraditi za prodaju zemljišta. Ispostavilo se da to nije istina. Dakle, procedura nije ispoštovana, dokumentacija koja je trebala biti dostavljena vijećnicima nije dostavljena, županijsko procjedbeno vijeće je imalo prigovore na proceduru, ne i na cijenu, i neovisno od tri mišljenja sudskih vještaka koja potvrđuju kako cijena nije sporna, naproti da bi bila i manja, procedura je još važnije, transparentnost nemaju alternativu. Vijećnicima je rečeno da nije bilo prigovora županijskog procjedbenog vijeća, a bilo je. Ne želim ulaziti u namjere, uvjeravaju mi da se radi o krivom izražavanju i da nije bilo loše namjere, no upravo kroz upravljanje imovinom prethodna vlast je napravila najveće traume našim sugrađankama i sugrađanima i našem gradu i mi moramo bolje od toga. Umjesto Prhata vođenje odjela za komunalni sustav preuzet će Anja Ademi, dosadašnja pročelnica odjela za lokalnu samoupravu, a taj će odjel od sada voditi njen pomoćnik Igor Jovin. Vezano za samo upravljanje imovinom, htjela bih reći da je gradsko vijeće donijelo na sjednici odluku kojom sam ja imenovana voditeljem radne skupine za izradu strategije upravljanja imovinom. Ona je sada u svojoj završnoj fazi, ona će do kraja siječnja biti upućena na javno savjetovanje. Ta strategija je važan korak u budućem radu upravnog odjela zbog toga što njome želimo osigurati ekonomski svrhovito, učinkovito i transparentno upravljanje imovinom, te također zbog raznih zamjerki koje smo imali o stihijskom prodavanju imovine i upravljanja samom imovinom, mi ćemo u ove godine, osim same strategije, imati i plan upravljanja imovinom koji će se određivati na godišnjoj razini. Današnju rošadu u gradskoj upravi komentirao je i Marin Lerotić, koji smatra da najveću odgovornost u ovom slučaju ipak snosi Zoričić, jer njegov potpis stoji na odluci o prodaji sporne čestice na Valsalinama. Poražavajuća je i činjenica da gradonačelnik na današnjoj izvanrednoj konferenciji za medije nije smatrao potrebitim obrazložiti što se krije iza ovog slučaja, odnosno je li odlučio smijeniti pročelnika zbog previda ili zbog puno ozbiljnijih razloga. Za kraj podsjećam da bi grad Pula izgubio nekoliko stotina tisuća eura da je izglasana odluka koju je gradonačelnik sam predložio gradskom vijeću, poručio je Marin Lerotić.